Mi nismo održali 76. sjednicu, nastavak 76. sjednice, ali smo se konsultirali i praktično već imamo stavove oko te sjednice koje ću vam ja prenijeti. Ona će se odložiti za narednih deset dana, jer smo u vremenu dobili pismo premijera koje je proizvod našeg jutrošnjeg sastanka na kojem smo razgovarali o aktualnoj situaciji u Federaciji i teškoj situaciji za naše građane i složili se da bi Vlada trebala raditi u punom sastavu i evo premijer je pozvao sve ministre da dostave prioritetne točke dnevnog reda da se Vlada održi u srijedu u Mostaru. To je dobra vijest za naše građane jer će sigurno Vlada svojim radom barem zaustaviti dalje negativne trendove koji se kod njih trenutno nalaze, a to je teška ekonomska situacija. Da li je sjednica redovna ili hitna, u biti je manje važno njen naziv, važno je da na toj sjednici se nađu u važne točke dnevnog reda i da se donose odluke u interesu građana. I mislim da je na današnjem sastanku koje smo imali sa premijerom, ja i do premijera Divojević prevladao razum u odnosu na INA i smatramo da je to jako važno i za Vladu i za naše građane.